Bog svima, nadam se da ste dobro. Danas ćemo govoriti o još jednoj vještini koja će vam pomoći razmišljati na hrvatskom. To znači da ćete brže smisliti što reći, da se nećete gubiti u detaljima, niti analizirati svaki detalj ili svaku riječ. Nećete prevoditi, samo razmišljati i govoriti hrvatski jezik. Često se dogodi da ljudi ostanu na određenoj razini znanja stranog jezika i nekako im je teško učiniti sljedeći korak, odnosno ne znaju kako istrenirati mozak da razmišlja na stranom jeziku. Danas ćemo mi to malo raditi, trenirat ćemo mozak, možda usput naučiti neke nove riječi. A evo što ćemo raditi. Opisat ćemo 2 fotografije, dakle koristit ćemo imenice, glagole, pridjeve i tako dalje. Vidjet ćete fotografiju 10 sekundi i vaš zadatak je reći 1, 2, 3, koliko god možete rečenica o tome što vidite na fotografiji. Je li vam sad stres malo? Vjerojatno da, ali to i je smisao tehnike brzog razmišljanja. Ako malo razmislite, ni u stvarnoj situaciji nemate puno vremena za smisliti što ćete reći. Ova vježba će vam puno pomoći. Pa krenimo. Jeste li uspjeli? Evo nekih rečenica koje ste mogli reći u toj fotografiji. Unuka sjedi u djedovom krilu. Djed ima bradu. Smiju se. Sretni su. Oni su u kuhinji. Djed ima papriku u ruci. I tako dalje. Ovo su naravno samo moje ideje. Vi ste možda smislili neke drukčije rečenice i to je u redu. Ovdje nema pogrešnog odgovora. Isto tako, ako ne možete reći rečenicu, i to je u redu. Pokušajte s riječima, na primjer, kuhinja, brada, usta, unuka, djed, žuta boja, crvena boja i tako dalje. Budite kreativni, s malo riječi se puno toga može reći. Razvijanje vještine razmišljanja na hrvatskom će vam pomoći da govorite hrvatski na spontaniji i prirodniji način. Ok, idemo na drugu fotografiju. Opet imate 10 sekundi i vrijeme sad. Dobro, evo nekih rečenica koje ste možda mogli smisliti. Obitelj je u dnevnoj sobi. Djeca sjede na podu. Djeca crtaju. Tata sjedi, a mama leži. Sretni su. Prozori su veliki. Jastuk je na fotelji. Biljka je pokraj fotelje. I tako dalje, i tako dalje. Možda vam se čini malo blesavo opisivati nešto što je očito, ali vjerujte mi, tako se gradi vještina. Počnite sa jednostavnim stvarima, sa jednostavnim rečenicama. Nije uopće važno koja je vaša razina hrvatskog jezika. Samo krenite. Možete vi to bez problema. Neprocjenjivo je naučiti razmišljati na stranom jeziku, jer tek tada se na pravi način povezujete s tim jezikom.